nas je djecu iz SOS dječjeg sela Ladimirevci na zadnji dan škole dočekalo pravo iznenađenje. Došli smo u goste punih ruku poklona i u sklopu naše akcije Lionessa i Child and Family fondacije donirali smo 47 kreveta i madraca, te smo ih i postavili u 16 SOS kuća. Samo dječje selo se nalazi nedaleko od Osijeka, u Ladimirevcima i pruža skrb za djecu bez roditelja. U selu je aktivno tih 16 kuća u kojima djeca žive od rođenja pa do kraja osnovne škole. Pored donacije od kreveta i madraca, iznenadili smo djecu koja od jeseni kreću u prvi razred osnovne škole sa novim školskim torbama, a djevojčice koje se bave sportom, to jest nogometom, sa novim nogometnim loptama. Nakon što smo montirali krevete i obavili radni dio, na čemu zahvaljujem svim Lioness članovima, uslijedio je odmor uz roštilj i zajedničko druženje. I to je bio jedan izuzetan dan u kojem se puno radilo kako bismo sve postavili, ali smo se družili i zajedno veselili sa našim novim prijateljima iz dječjeg sela. U budućnosti svakako nastavljamo sa novim projektima u sklopu Child and Family fondacije i veseli me što smo u mogućnosti pomoći onima kojima je pomoć potrebna.